Dakle, ovo je najveća grobnica u Hrvatskoj. U njoj se nalaze posmrtni ostaci 1163 žrtve križnog puta. To su kosti iskopane iz 23 jame. Računa se da ima u Maceljskom gorju, prvenstveno na Ilovcu, a i ovdje u ovom krugu, oko 130 jama koje još nisu otvorene, a nisu nažalost ni dostojno obilježene, a u kojima se nalazi svakako negdje, računa se negdje oko 11 do 12.000 ljudi, žrtava križnog puta, koji su ovdje, ovdje završili, dakle, svoj životni put, i njihove kosti počivaju ovdje u Maceljskom gorju. Ali ova crkva koja se ovdje gradi uskoro će biti završena, to će biti spomen crkva. Ova crkva i grobnica moći će se vidjeti s autoceste, jer će na ovome mjestu ograda protiv buke biti od pleksiglasa. Mi bismo htjeli, naravno, iz poštovanja prema njima, ne dalje krenuti u nova iskapanja, jer je to gotovo i nemoguće, ali barem doći do toga da znamo točno gdje se te jame nalaze i da se svaka ta jama dostojno obilježi. Mislim, s ove strane gdje se mi danas nalazimo, osobito ovdje na brdu Ilovcu, tu je najveći broj jama, jer to je bio prostor gdje nije bilo svjedoka, pa se tu moglo te ljude ubijati daleko od naselja, od ljudi, tako da je zapravo to ostala tajna i zapravo niko niti o tome nije puno znao, niti puno pričao, osobito ono vrijeme kada je zapravo tema križnog puta ili maceljska stradanja bila zaista zabranjena tema. Ali živih svjedoka još ima. Ja pa ovo je pokao vezanje, svi su bili na žicu povezani koji su išli koloni. Kako žicom povezani? Ova kaj se vozili više vagona. Dobro. I tu se prodirali. Kak? Da, drugo te provozo preko, i onda tu je zavezao, onda drugom od drugost preke i dva ovak. Čekajte, to su im kroz dlanove? Ja, predirali kroz dlanove. Drugot mel i tu je prebušao preke drugot, onda tu je zavezao. I drugom, ovdje sem, patikali i drugot i ja mu zavezao. Onda kad se sepa... Kroz ruku, kroz dlan? Kroz dlan, tu je van i preke i tu je onda vil tu je drugotam. Preko ruku se i tako su ljudi hodali. Tako je, onda povezani svi. Kolona, mora se onda šli strijeljati. Ono što sami nisu vidjeli, ispričali su im počinitelji, do u detalje. Ja sam njes pitao kog novinar, kad su se vraćali, šta se događa, kako je to bilo. I veli, jaj, ti prekljav Boga, lijepo, to smo mili mi to les, kolona stala, sam onda odmah su tom čekali civili, imeli su vapno i sipali jedna više žena, druža, nisi me ubio, ubi me. E onda sam zal karabin, sam vidjela glavu u tri mjeseca, tiju, na. Onda sam iz karabina bila glavu. Priča Miško mene kad se vraćala z Ilovca. A gdje je taj Miško? Uza ga vrak, svi su pocrkali, na dijen, pa tupi se, Bog je kaznio. Tada 15-godišnja djevojka Leopoldina Pavić sa sestrama i roditeljima živjela je na samom Ilovcu, gdje je izvršen najveći broj egzekucija. Njihova kuća bila je preblizu stratišta, pa su iz nje istjerani. Nikad se više u nju nisu smjeli vratiti. Ja kad smo vidjeli da se tam pucali, kad naj djeca pazili to na... Strijeljili se ljudi, na pahjama su padali unutra. Svaka jutra su išli živi. Ujutro su šli oko 7 brijeka. Aha. I koliko je to trajalo? Pa to je trajalo dva tjedna, koliko sam ja znala, da se je vodili gore, ali puno su je vodili gore. Pa sam vidjela jutro, veli moja kuma, Poljnika, a čuješ kaj, koga? Kak je to učeju brije, koga? Ljudi. To je šla dva pa dva, ne? A koji vrak je imel na ovoga vraga, Bikavec je kaj numel dugo, mi je 3,5. I z njim je samo tukal pa pljače. Čekajte. Na tajki je tjeral gora je, na pucanje. Na pucanje? Da. Tukaj ljude sa bićem. Da. A oni koji nisu mogli baviti taj put, oni koji nisu više bili u mogućnosti hodati jer su iznemogli i tako dalje, oni su završavali tu gdje je bilo najbliže. Sad se nalazimo na lokaciji Lepa Bukva, dakle, mjesto gdje su 4 jame koje se nalaze iza nas.
1992. godine otvorene. Jedna od tih jama je jama 4D, gdje su bili svećenici, odnosno redovnici. Ovdje nama s desne strane se još nalaze mjesta za koja sumnjamo po pričanju ljudi koji su to radili u šumama i ovih domaćih, koji su se ovdje više kretali, da se po konfiguraciji tla koja se izmijenila ovdje sa velikom vjerojatnošću pretpostavlja da su to još jame koje nisu otvarane, a osobito ovo mjesto gdje se ovdje nalaze ove betonske cijevi, to je zapravo sad jedno malo skladište građevinskog materijala, dakle, baš na ovom mjestu, po pričanju, mnogi se nalazi jedna od najvećih jama koja još nije otvorena. A što je sa komisijom koja je osnovana? Kada su 1992. godine počela iskapanja na lokaciji Lepa Bukva i Ilovcu, tada je počela djelovati i ta komisija, saborska za žrtve borača osobito. Ono što je očito vidljivo, to je da su neke jame otvorene. Međutim, ta je komisija kasnije ukinuta, zapravo ona više ne postoji, pa čak i nemamo zapravo onih podataka do kojih su oni došli. I to je zapravo s vremenom nestalo, zapravo se ne zna gdje se to nalazi. Ali da su neki naši članovi udruge, dakle udruga Macer 1945. godine, želili malo pogledati u arhivu podatke do kojih su došli, do kojih je došla ta komisija, koja je bila ustanovljena pri Saboru Republike Hrvatske. Međutim, u tom fasciklu gdje bi trebali ti podaci biti, zapravo se ne može pronaći ništa što bi nama danas bilo važno i korisno. I čini nam se da su mnogi podaci te komisije i istraživanja do kojih su došli, rezultati su negdje čudno završili, da i danas nema.